Tokom odbrambeno otadžbinskog rata sa bijeljinskog područja poginulo je oko 1000 boraca. Pukovnik Roberto Gašić, komandant 3. pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH, podsjetio je da je više od 23.000 vojnika, podoficira i oficira dalo živote za Republiku Srpsku. Ovo je dan kada sjetimo njih, kada zovnemo preživjele koji se zajedno druže, razmjene svoja iskustva, ponovo ciraju uspomene, sve upomeni i pitajte ovih ljudi koji su nam dali slobodu i zbog kojih smo mi tu gdje jesmo sada. Predsjednik boračke organizacije grada Bijeljina Miodrag Stevanović sa sjetom se prisjetio svih onih koji su gradili živote u temelje Republike Srpske. Danas smo ovdje da se sjetimo kada je osnovana Vojska Republike Srpske, da se sjetimo svih boraca koji su 92. godine stavili svoj život na raspolaganje otadžbini, koji su znali da treba da brane svoj narod i svoju državu. Mi smo naš zadatak uspješno obavili, danas smo ovdje ponosni svoji na svome i sigurno da nismo zaboravili one najbolje među nama koji nisu dočekali slobodu. Danas ćemo im položiti vijence i cvijeće i služit ćemo parastos u njihovu čast. I poručnik Zoran Zarić, pripadnik specijalne brigade Garde Panteri, s ponosom se sjeća ratnog puta jedinice i svojih saboraca. Sa ovoga mjesta ovdje, gdje je ovaj spomenik, smo se postrojili 2. maja i krenuli u rat da branimo srpski narod, srpsku nejač od povampirenih neprijatelja srpskog naroda kroz vijekove. I hvala Bogu, Bogu hvala, ima nas i dan danas, preživjeli smo, sačuvali smo našu republiku. Nažalost, vlast, svaka vlast zaboravi na nas, ali čitali smo mi, sve će se narod pozlatiti, čitali smo, slušali smo, za ideale ginu budale, ali mi smo presretni što imamo našu republiku i dalje ćemo se boriti za nju svim silama, kao u ratu, tako i sada u miru. U okviru obilježavanja Dana Vojske Republike Srpske i svih semberskih ratnih jedinica organizovana je i posjeta spomen sobi poginulim borcima u Muzeju Semberije.